Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite emisiju 1 na 1. Gost večerašnje emisije je Jure Marić, pročelnik Jedinstvenog upravnog odjela općine Župa Dubrovačka. Kroz emisiju vas vodi Danijela Demarin Hasanović. Dobar večer, poštovani gledatelji, u ovoj tjednoj emisiji 1 na 1. Na samom smo kraju 2023. Svi se nekako okrećemo prema 2024. Izglasavaju se polako proračuni, što gradova, što općina. A što nam je Župa Dubrovačka pripremila za sljedeću godinu, bit će samo jedna od tema večerašnje emisije. Gospar Marić, dobar večer, dobrodošli. Dobar večer, hvala na pozivu. Čuli smo samo i najavi vašu titulu, pročelnik Jedinstvenog upravnog odjela općine Župa Dubrovačka. Ajmo to nekako raščlaniti. Ispod sebe imate nekoliko odsjeka. Što su vaše zaduženja? Vi ste više onda kao zamjenik načelnika ili kako to funkcionira? Pa ne bi tako nazvao, u svakom slučaju bliski suradnik. Do prošlih izbora zakonski je bio i zamjenik za jedinice lokalne samouprave po broju stanovnika, sad ga više nema. A Jedinstveni upravni odjel je u općini Župa Dubrovačka 1, ali se sastoji od 6 odsjeka koji su podijeljeni po tematici, da se tako izrazim, od općih upravnih poslova, financija, zaštite okoliša, prostornog uređenja, nekretnina, tako da 6 odsjeka, svaki ima svoga voditelja i tako, znači 19 zaposlenika. I svi odgovaraju vama? U ovom slučaju, što se tiče samoga posla i ustrojstva općine, meni i načelniku, naravno, sve, mislim, relativno mala općina, tako da nije sustav toliki da bi gubili vrijeme na previše službene komunikacije kad smo svi, nema nas puno, tako da... Koliko vas ima u općini zaposlenih? 19 zaposlenih plus načelnik, ali opet načelnik je izborna funkcija, tako da ja sam stalno zaposlen, to je razlika, znači nema veze s izborima ni sa politikom. Ne mogu vas ni izbori maknuti sa te funkcije? Pa, zakonski ne, ali... Vidjet ćemo do sljedećih izbora, jer što će se dogoditi. Dobro, pitala sam što točno podrazumijeva vaše radno mjesto, točnije čime se vi zapravo bavite. Znači, morate biti upoznati sa svime, od kulture do sporta, gradnje, infrastrukture. Pa tako je, dobro. Svaki voditelj odsjeka ima normalno svoje područje djelovanja i svoja zaduženja koja priprema. Isto tako imamo razgovori i sastanke gdje zajednički odlučujemo što, kako i zašto. Znači, svaki ima svoje ideje kad se radi o proračunu i prijedloge i isto tako obrađuje zahtjeve, primjedbe, prijedloge i građana i jednostavno sustav je takav i državnih zahtjeva, ostalih tijela javne uprave od cesta, županije. Znači, dosta je tu ovih, ja ih zovem, stalnih obveza koje su jednostavno tu i morate ih odrađivati do ovih po procjeni, znači kad znate što je prioritet, ova ulica, ona ulica, odvodnja, izvanrednih situacija, tako da to je živa materija, nema tu jednostavnog pravila. A da sa svime biti upoznat svakako, koliko je naporno, toliko je lakšava, jer jedino tako možeš biti miran da. Ali niko ne zna sve, niti može sam ništa, tako da evo. Kažete, mala ste općina, 19 zaposlenih. Je li to, s obzirom na taj bujan posla, malo, puno? To je malo. To s potpunom odgovornošću mogu reći nakon... Znači, velika je razlika. Evo, zadnjih 10 godina ću uzeti za primjer od kad sam ja na zaposlenu općini Župa Dubrovačka. Znači, ogromne su promjene, ne u općini Župa, nego u svim jedinicama lokalne samouprave, bilo na državnoj razini, županijskoj razini, sa novim zaduženjima, da se tako izrazim. Država je navikla na jednostavan način sve što ima problem prebaciti na jedinicu lokalne uprave. Neka to ima smisla, neka zaista nema. Nema smisla jer se ta vruća patata samo prebaci nešto što se nije uspjelo riješiti 10 godina, e onda to postane općinski problem. Nema svaka općina snage za takva rješavanja, ne govorim samo o župi. Tako da velike su promjene po pitanju i vremena i samih zaduženja, tako da definitivno premalo za određene stvari. Međutim, mi sad tu dolazimo u problem. Ja imam veliku sreću, to jest mi evo u zadnjih godinu i pol dana situacija popravila sa dvoje novih kolega školovanih inženjera, mislim, s izuzetnim olakšavanjem posla, ne samo meni, nego cijeli sustav je onda olakšan, nema tu veze ja ili neko drugi, gdje stvari onda idu jednostavnije i brže, ali imate situaciju da visoka stručna sprema koja je voljna raditi, za taj novac neće doći raditi u javnu upravu. Pa nije valjda da su tako niske plaće u javnoj upravi?
nije stvar kolike su plaće, nego što se nudi na tržištu. I ne možete očekivati, mislim, svi mi radimo za novac. Usporedno, razumijemo, znači sa privatnim sektorom. Sa privatnim sektorom govorimo o nekom kvalitetnom. Ko hoće raditi, sigurno mu je veća plaća u privatnom sektoru. Govorimo o visokoj stručnoj spremi. Ali, nažalost, mi više postoje problem i u komunalnom društvu. Mi u komunalnom društvu koje, mislim, fantastičan posao obavlja u uvjetima kakvi jesu postali, 25 ljudi, od toga samo troje, što bi kolokvijalno rekao, sjedi u kancelarijama. Znači, svi ostali su na terenu. Dob se povećava, niko nije mlađi, a mlađih ljudi koji bi bili voljni raditi kao, ne znam, neka vrsta, ne znam, zidara, ne mislim u visokogradnje, nego tih manjih poslova, vrtlara, održavanja javnih površina, sve manje i manje. A plaće ne možete, mislim, svugdje, to nije problem samo u Župi, to je problem svugdje. Evo, Čistoće, neki su pošli preko granice, jednostavno su počeli pohrlili za tom radnom snagom, pokušali su na taj način riješiti problem. To je isto dvosjekli mač, kako bi se izrazio. Nije uvijek lako dovesti neki broj ljudi, opet ih neko mora voditi, objasniti. Specifično smo mi, sam kraj nam je dosta specifičan, cijeli ovaj dubrovački. Dobro, zanimljivo. Evo, to je dosad bila nekako nepoznanica da je manjak kadra koji bi došao raditi zapravo u javni sektor, jer prije se vodilo za tim da svi žele raditi na takvom radnom mjestu gdje mogu doći kod mirovine. Situacija se poprilično promijenila sa dodatnim izvorima. Znači, sad kad pogledate strukturu, ljudi daju otkaze da bi vozili Uber i imaju apartman za backup i to je to. Turizam. I nema potrebe, tako je, koliko nam turizam dobro donosi, toliko nam sve. Doći do apartmanizacije mozgova. Ja sam to rekao više puta, da jednostavno pada interes i za daljnjim školovanjem i ostalo, ali to u konačnici ne vodi baš. Apartmanizacija mozgova, to je zanimljiv koncept. To je stari izraz, jedan s faksa, ali ne pokaziva ni jedno, cijela obala, ne samo Župa ni Dubrovnik, pokaziva problem sa nastavkom nekog školovanja, sve se svodi na te uslužne djelatnosti, a to, mislim, ne treba biti pametan za vidjeti da to ne vodi. Da će nam korona malo promijeniti prioritete, ali opet dosta kratka pamćenja imamo svi skupa, tako da u tom trenu smo svi bili uvjereni da će biti bolje, da ćemo ovo, da ćemo ono, u roku od 2 mjeseca se sve vratilo tako na staro. Na kraju smo godine, kao što sam rekla u samom uvodu, 2023. ako možemo napraviti jedan osvrt, opet smo se nekako oporavili od te korone. Čini se da se i u Župi Dubrovačkoj sve vraća na staro ili je to samo ovako opći dojam? Ma, iskreno laže ko kaže da se nije vratilo, vratilo se. Znači, sezona je opet bila odlična, i privatnici i ostali, mislim, vidi se. Vidimo mi po ovim poslovima samo komunalnog koliko je više posla od razgovora s kolegama iz Čistoće. Znači, po nekim osnovnim stvarima se vidi da je tako da ko normalno radi svoj posao, niko se nije žalio na sezonu, svi su zadovoljni. Tako da što se tiče tog dijela nije bio problem, povećali su se automatski zahvati. Iako, evo, i načelnik je to par puta govorio, naš proračun je uvijek konzervativniji malo, tako da smo mi, moram priznati, imali i malo manje problema u koroni što se tiče stabilnosti. Dosta stvari se nastavilo, bilo je započetih projekata, pa moram priznati da se nije osjetila veliki pad u manja je općina, manje je sve, ali... Dobro, logično da će se manja šteta osjetiti. Tako je, tako da lagali bi kad bi rekli da je bilo. Mislim, mi smo najduže imali smanjene plaće i bilo je... Bilo je kritika zbog toga. Dobro, kritika i meni prvom je bila smanjena plaća i ja bih volio da nije bila, ali u svakom slučaju gledali smo ipak na neki način zaštititi sve skupa, tako da mislim da sad na kraju... One tekuće stvari da idu. Ako gledate 2023, po čemu ćete pamtiti što se tiče naravno profesionalnog života, projekata koji su pokrenuti u općini? Pa da, imamo i dugove iz 22. Završili smo uhvatili smo se malo ozbiljnije igralište, završili smo igralište Mandaljena, počeli smo igralište Čibača, o njemu ćemo pričati 24. s obzirom da neće, da će preći u sljedeću godinu. Nastavili smo sa projektom aglomeracije, svakako i evo što uspjeli smo natječaj za vrtić smo proveli, dobili smo sredstva iz Fonda za oporavak i otpornost, 17,2 milijuna kuna, još uvijek baratam u kunama, mi je nekako lakše ostalo. To smo dobili ove godine, što nije ni približno dovoljno za izgradnju novog vrtića. E, to je, nažalost, problem gdje na razini države, gdje malo lošije gleda općine na način kako svaka funkcionira. Znači, napravi se generalni natječaj i u tom natječaju, recimo, evo, Konavle i grad i mi i Konavle smo
izgubili dio sredstava. Izgubili smo dio sredstava jer smo jedni, drugi i treći unajmljivali prostore, preuređivali prostore da bi upisali djecu. Jer ono što je osnovni cilj lokalne samouprave da bi osigurala neki standard stanovnicima, da osigura i to mjesto u vrtiću. Znači, župa ima sad 550 djece u vrtiću. Znači, po natalitetu više postalo smiješno se i hvaliti kakvi smo, što smo. 919 je u osnovnoj školi. Znači, do Splita nema, prešišali smo i Metković i Mokošić. Širi se župa. Mislim, imamo pozitivno i prirodni i mehanički prirast, tako da ne možemo se hvaliti. Na dobrom smo, mislim, lokacija izvrsna, posla ima na cijelom ovom području, tako da ne treba se tome čuditi, infrastruktura automatski pati. I onda, zbog toga što imamo upisanu veliku većinu djece, mi dobivamo manje sredstava. Doslovno bi na papiru bilo bolje da su djeca bila bez vrtića. I sad ispada da nismo upisali još 100 djece, da nismo plaćali. Znači, imamo ugovor sa Sheratonom, sa poslovnom garažnom zgradom za tri grupe, sa mlinima. Znači, mi to plaćamo mjesečno poprilično novca i radi toga mi ne dobijemo dio novca. Ne mi, nego recimo i ista je stvar u Konavlima i u gradu. I sad bi novi vrtić zapravo to sve skupa trebao nekako riješiti. Koliko bi kapaciteta bio? Novi vrtić je oko 300 do 320 djece po standardima. Standardi su nam sve veći i veći, znači da bi zadovoljili taj dio. Ali onda što se sa ovim novim vrtićem u Kuparima, zašto smo dobili zemlju od vlade Republike Hrvatske, bi uspjeli imati dvije zgrade, tako da bi centralni vrtić koji je u zgradi općine vratili na ono za što je projektiran. Znači, on bi isto funkcionirao na 200 do 250 djece sa svojom kuhinjom, a ovaj u Kuparima bi uhvatio ovih 300 i nešto, i to je otprilike neka sad linija koja zadnjih par godina se drži. Na tome znamo i po novorođenih je preko 100 svake godine, izlazi iz vrtića, prvih razreda je redovito. Više znamo otprilike kako što očekujemo narednih par godina i to bi trebalo biti to. Međutim, uspjeli smo konačno taj natječaj da ne dobije to mi je svjetla točka ispala, da s kolegama smo uspjeli i da prođe natječaj gdje cijena nije bila najvažnija. Tako da se u stvari okrenula tablica nakon što je proveden natječaj. Tako da ugovor se priprema, mislim da će to biti, da ćemo za stvarni, jer dogodi vam se u natječaju da to bi trebalo biti gotovo kroz godinu, dvije, jer se kroz projekcije za proračun čak vidi. Do lipnja 2026. se očekuje da će projekt biti izgrađen. Ja iskreno sumnjam u to, s obzirom na ambiciozno prilično. Je, država je tako to postavila zbog rokova, zbog fondova Europske unije. Međutim, u konstelaciji snaga građevinskih dozvola, mislim, mi živimo gdje živimo, nama je najveći problem dobiti na natječaju građevinsku firmu. Znači, to je problem, nama se rokovi, radne snage, nema radne snage. Znači, zagrebački prsten to puno jednostavnije dobije, s obzirom da je, ajmo reći, u tom središtu sve nekako zbio. Ovdje velike firme su nestale, ovih par manjih je na više gradilišta rastegnuto. Pa evo, s groblje imamo problem isto tako. Kaskamo iz dan, radi se, Bogu hvala, i završit će se. Ali sve to tako sporo, tako čak da je i u izvješću koje je podneseno na gradskom vijeću je bilo jasno naznačeno da ako se krene ovom, ako se nastavi ovom dinamikom, da je upitno hoće li sve biti gotovo u onom zakazanom roku. Biće nekako. Zbog sve to stoji, ali onda je razumljivo i kritike, sve to stoji, ali nekad ja dosta puta kažem prije kritike, nekad i promisli, ne kažem da je sve idealno, ali postoji dosta objektivnih razloga koji toliko usporavaju stvari. Prvo ideš nešto napraviti, onda imovinsko-pravni odnosi od Austro-Ugarske stoje neprevedeni. Tipični problemi cijele Hrvatske. Vratimo se samo kratko na vrtić. Rekli smo, bit će u Kuparima. Rekli smo koliki će biti kapacitet. Rekli smo otprilike kad će biti gotov. Tko će tu sve biti smješten, to jest računate li možda na djecu iz šireg područja? Pa iskreno nisam siguran, ako vrtić po standardu koji moramo zadovoljiti bude opet na 500 i nešto, mislim da je za početak nama cilj da sva djeca iz župe budu upisana. Mi sad, problem vrtića i u gradu i svugdje vam je pritisak na jaslice. Tu je najveći problem. Ove grupe starije pa do predškolaca, tu je manji problem ako ih ima jedno, dvoje više, tako da u pravilnicima svugdje stoji da može samo iz drugih općina, ali ekonomska cijena se onda plaća, ne plaća se ova povoljnija, tako da ja mislim da čak i sad u župi ima u par grupa ljudi koji su, dosta ljudi je u ovih zadnjih par godina preselilo iz grada u župu ili obrnuto, pa radi djece, znači idu opet u školu u gradu ili župi. Da, zato i pitam, zato što grad i župa pa su tu postoji mogućnost, nisu to neki veliki brojevi, a sad što će biti u budućnosti ovim tempom, ja mislim sigurno još 10 godina da ćemo mi stajati na ovim brojevima.
I naravno, sad kad smo spomenuli radnu snagu, moram pitati tko će raditi u tom vrtiću. Je li vas strah da ćete teško naći radnu snagu? Pa je, moram priznati da me strah, iako je ovako, mislim, ja sad sam pohvalio, da ne ispane, ali stvarno moram pohvaliti komunalno i vrtić ima, vrtić nam je najveći kolektiv u sustavu općine, da se tako izrazim, 81, ja mislim, gore-dole stalno zaposlenih, znači na 550 djece i broj teta i kuhinja, stvarno, mislim, odrađiva se izvrstan posao u tim uvjetima, ne rade svi u idealnim uvjetima, nije sve po standardu, nećemo se lagati isto ko nigdje, ali na taj ljudski faktor se to sve izvuče da to u globalu bude dobro i to stvarno ih treba pohvaliti, a sad je cilj da dođemo do toga da taj standard bude kako treba, da i te tete ne moraju razmišljati o glupostima, da se tako izrazim, nego isključivo o svom primarnom zadatku, a to je taj odgojno-obrazovni, briga o djeci, i to je neki cilj. Sad, što se tiče samih, tu još postoji na tržištu, je to neko zanimanje, da ne ispadne ružno, neko žensko zanimanje gdje još donekle ima interesa, ali na razini države općenito i profesori, znaš, još malo zakačiti isto problem, već u gradu postoji s matematikom, fizikom i s time, gdje ti ljudi jednostavno neće raditi u osnovnim školama iz istog razloga što sam malo prije rekao i za komunalnu, na primjer. Jednostavno neće za taj novac trošiti tu svoju diplomu kad mogu negdje zaraditi duplo veći novac. I to će biti ogromno. Nestručne zamjene poprilično već zauzimaju, govorim sad šire, ne samo župa, zauzimaju ta radna mjesta. Ne možete kriviti ljude. Neko se rješenje svakako mora iznaći. Očito je to nekakav začarani krug. I to je problem za budućnost, definitivno. Ako gledamo 2024. Što nas očekuje? Spomenuli smo sada vrtić. Koji još projekt biste nam mogli spomenuti? Dotakli smo se kratko bili groblje Dubac. Pa, hajde, da glavne. Znači, glavne stvari što se tiče župa, više i ptice znaju pjevati na grani. Znači, aglomeracija ide, očekujemo dozvolu za drugu fazu, građevinsku dozvolu za drugu fazu kanalizacije koju radimo u suradnji sa vodovodom. Oni su nam u stvari tvrtka koja je za vodoopskrbu. Išli bi odmah u raspis natječaja za izvođenje radova. Ne čekajući aglomeraciju, u dogovoru s vodama, radi se kao da je za aglomeraciju, ali jednostavno ne. Prvu fazu smo i izveli. Onda se kasnije rješava financiranje. Tako je, retroaktivno su financiranje od strane EU preko Hrvatskih voda. Prvu fazu smo napravili taj najgori dio. I će biti težak, ali idemo kroz ceste praktički, kroz javne površine. Biće diskomo dosta za ljude, ali mislim, svi je toliko iščekuju, mislim da niko ne pravi problem kad se kopa kanalizacija. To je jedna od glavnih stvari. Groblje svakako, tu uopće neću više, ima dosta i mučnih situacija. Svi ti stari ljudi, sjećam se od prije koliko su pričali, samo da se napravi groblje, Kako su sad zadnje informacije, kakva je zainteresiranost, ima li još slobodnih mjesta? Pa ovaj dio, prva faza, iskreno ne znam, prva faza je prodana, da se tako izrazim, i gotova, tako da tu nema... Kapacitet, ja moram reći, taj prvi pokriven, ali sad sa ovim nastavkom projekta se radi dalje, tako da tu mjesta rade ima se nova mjesta, faza svakako, po faza, tu neće biti problema. Vrtić obavezno, s tim da vrtić ova godina ide, znači mi sad potpisujemo ugovor za izradu projekta dokumentacije, idejno rješenje, idejni projekt, glavni projekt, izvedeni projekt, stvarno to iznos 300 i nešto tisuća eura, to nije mal novac, ali znači... Dobro, proračunu piše projekcije 25-26, oko 2 milijuna eura. Ne, govorimo o izgradnji. Ja sad za sljedeću godinu je 300 tisuća eura. Da, zato kažem, tek onda 25-26, a imamo radove te konkretne. I imamo još jedna rak rana, to je dogradnja osnovne škole. Znači, mi smo ista stvar ko za vrtić. Evo, moram zahvaliti se još jednom i Zakladi Miloslavi, znači prostore koje smo mi s njima ugovorno dogovorili za izgradnju kulturno-informativnog centra, to je knjižnice, su nam oni prepustili isto tako za namjenu da imamo 3 učionice da bi spasili jednu smjenu. I to me neka ljuti jer teško je nekome objasniti ko nema djecu i ko ne funkcionira na način da zna što je vrtić, što znači jedna smjena u životu neke mlade obitelji. Znači vi s jednom smjenom dijete ujutro u školi, produžen isto u dogovoru sa županijom, imamo za prvi i drugi razred. Dvorana, svjetla točka svega toga je puna do 10 navečer sa svim sportovima, koji imaju ogroman bun, to zajednica sporta često ističe, u zadnjih par godina od kad su besplatni termini za sve klubove koje radi sa školskom djecom. Košarka su do prvaci Hrvatske već 2 godine za redom, odbojka, judo, gimnast,
Koliko znaš u poticaju samo za sport. Samo daš uvjete i sve to samo ide. U slučaju sport, glazba, umjetnička škola, plesna škola, grad, mislim, ne možemo mi gledati župu kao župu, mi smo praktički u suživotu s gradom po svim centralnim funkcijama jer ih nemamo sve. Znači, vi da ukinete jednu smjenu, toga više nema. Nema dvorane, nema slobodnog vremena, roditelji župi su navikli, ajmo reći ono, do tri i od tri, slobodno vrijeme i ovo. I to je teško objasniti, to stvar koja je obavezna za spašavanje. Evo sad iščekujemo tu suglasnost ministarstva za dogradnju postojeće osnovne škole. Iščekujete sa ciljem da to bude kada? Ovako, ako sad dobijemo ovu suglasnost, idemo na izradu glavnog projekta i ulazimo u isti ovaj fond po najavama iz ministarstva da dobijemo sredstvo. Sad su Konavle, Bogu hvala, konačno dobile i oni su bili stvarno... Dugo očekivano. Ali evo, ja sam milion puta rekao kolegama da se glasa, da bi ja glasao za njihovu prvo, jer stvarno ono je... Sramota da nema već onaj. Djeca su istinu radila. I uspjeli su, evo, i svaka čast. Nadam se da će taj projekt zaživiti, jer i oni rade u komplektu školu sa dvoranom. I super stvar, dobili su financiranje. Mi sad to isto iščekujemo, tako da ove naredne... Još se možemo... Kada očekujete vi da bi to moglo biti? Ja se nadam sljedeće godine, do kraja godine, da bi mogli znati da smo dobili toliko i toliko miliona eura za dogradnju. Ima tu onda i dodatnih radova u školi, ali nebitno, sprinkler sustav ovako onako radi sigurnosti, jer 900 djece nije baš malo, ali treba početi. Tako da evo, korak po korak, ali stalno administrativne neke birokratske barijere. Hrvatska je, ipak je Hrvatska. A dobro, izguravamo, evo, zajedno sa županijom, evo, i sa pročelicom, neki dan smo poslali zadnju dokumentaciju, stvarno se, ono, radi se na svim poljima, tako da se nadamo. U nadi da neće biti novog iščekivanja nakon toga. Ha, mislim, trebaš se nadati da će biti bolje, a ne da će biti lošije. Naravno, idemo se kratko odmoriti za nekoliko reklama, pa se vraćamo u studio. Natrag smo u studiju i dalje je moj gost Jure Marić, pročelnik jedinstvenog upravnog odjela u općini Župa Dubrovačka. Ako gledamo proračun za sljedeću godinu, tu možemo vidjeti i projekcije za 2025. i 2026. Vidimo da će rast turistička pristojba, komunalna naknada, baš u objašnjenju stoji zbog revitalizacije hotelskih kompleksa. Dakle, očekujete da bi se te neke stvari ipak mogle realizirati u nekom skorom razdoblju i mislite li pritom samo na Kupare ili je tu još hotelskih kuća? Pa. Ovako, što se tiče hotelskih kuća, nažalost, znači imamo dva problema, to su Plat i Kupari. Bili su u jednoj fazi, izgledalo kao da će doći do rješenja. Plat je isto bio žrtva afere Agrokor, da se tako izrazim. Vlasnička struktura se urušila i krenulo je sve iz početka. Vlasnici su se ponovo javili. Očekujemo, mijenjaju projekt. Mislim, ja više, kako rekao, dok ne vidim, ne vjerujem, tako da... Nadam se. Na isti način javnost razmišlja. Je, ali mislim, možemo se lagati. Znači, Plat funkcionira na način da je tvrtka u podnajmu. Drago nam je da tako funkcionira, jer ako ništa, nemamo komunalne probleme. Najgore je ovo što se dogodilo s Kuparima. Najgora stvar za Kupare je 2001. godina kad se maknuo vojnik s ulaza. Da. I tad je krenuo nisprto. Ali dobro. I onda 2015. baš sam provjeravala datum kada je dodijeljena ta koncesija. 2016. ugovor, znam više na pameti. I ugovor i aneks 1 i aneks 2. Kupari su mi svjetlija točka s obzirom novi investitor je zaista tvrtka koja se bavi hotelijerstvom. Znači nema... Kupari Luxury Hotel, tako se zove, to su u stvari Forsi. Znači, to je tvrtka koja je osnovana za razvoj projekta u Hrvatskoj. Radi se o Four Seasonu. Vlasnik je Singapurac, oni imaju najviše Four Seasona, da sad ne idemo u detalje, to je provjerljivo. Na burzi su ozbiljna je tvrtka i oni su, znači, dogovoreni aneks 2, Kupari, UPU Kupari, izmjene i dopune urbanističkog plana uređenja Kupari 1. Oni su krenule? Jesu i bit će javna rasprava sad ovaj mjesec već određena. I onda bi to trebalo biti izglasano kada? Vjerojatno u prvom mjesecu. Dobro, jer pitam me onda će oni godinu dana imati za građevinsku. Lokacijsku građevinsku i već počinju onda plaćati dio ovih pristojbi, da ne idemo u detalje, ali za razliku od dosada, ovo je sad stvarno ozbiljna struktura. Ako gledamo, ti misliš da može biti tipa 27.
gotovo, 28. Ja sam stvarno, mislim, prestao sam sa jednostavno sa godinu. Računali smo prije, pa je bilo do 2020. Znači, sve će zablistati. Osjećam se ja više staro kad se sjetim čega se sjećam. Evo, ne znam kako bi se gore izrazio, tako i sa Kupanom 2016. Znači, ugovor je 2016. Priprema još od 2013. Promjene jedne vlasti, druge vlasti, sve je to. Ja se sad stvarno nadam, evo, s ovom izmjenom da oni dobivaju lokacijsku i da i sve je po dogovoru. Znači, sve je po ugovoru, nadam se da tu ne bi. Ima tu problema. Ali to su problemi koji, ko kad kuću radite, uvijek će nešto iskrsnuti, ali će se i rješavati. Dovod struje, dovod, mislim, sve su to rješive stvari. Tako da. Ali kako ide komunikacija sa tim investitorima? Vi ste ispred općine, pretpostavljam, se susreli više puta sa tim ljudima. Kažete, ulažu vam nekakvo povjerenje, čini se da... A ulažu s obzirom da evo znamo što financiraju po pitanju projektne dokumentacije, znamo kako imamo redovne sastanke u ministarstvu, znači kao ministarstvo je tu nositelj praktički. Jasno, sam što se održava u župi. Pa... Tako je, i, ali smo, moram priznat, tu dosta smo ravnopravni partneri u svemu tome, što je i normalno. Mislim, mi smo neki produžetak države, nismo zasebna država. Da. Tako da i investitori imamo i redovne, znači takozvane briefinge u ministarstvu, gdje sad pažljivije pratimo da ne bi se opet dogodilo da nešto je ili da nije zapisnički. Tako da evo, ja mislim da sad, koliko vidim, oni, taj novac postoji jer oni uredno financiraju sve svoje obveze i tu, nije to, mislim, to je ozbiljna projektna dokumentacija. 15 hektara je Ne, jer se ranije špekuliralo o tome kakve su zapravo namjere investitora. Namjerava li on to samo prodati ili namjerava tu uistinu ulagati u hotele? Dakle, sad se možemo uistinu nadati da bi se ti hoteli mogli već izgraditi. Ova tvrtka dosad sve što je radila, oni su hoteli otvorili. Tako da se i mislim, Four Seasons je stvarno ime u tom svijetu, koliko sam se ja raspitao, nije moja branša, ali mislim da bi to trebalo dosta ekskluzivnije. I oni su kapacitet smanjili poprilično, što nama isto odgovara, bolje da je sa 1500 na 400 i nešto ležaja, tako da to isto na neki idu više na tu ekskluzivnost neku i naravno na veće cijene. Opet se vraćamo na pitanje radne snage. Ali to je potom njihova briga, je li tako? Nije vaša. Za dječji vrtić možda je vaša. Oni, i koliko vidim, imaju cilj da to ide, pa ja se nadam. Nadam se da će se tako uskoro dogoditi s platom. Ali evo, kažem, plat funkcionira na tom nekom podnajmu, ali ako ništa, nemamo komunalne probleme. Znači, neko to održava, ako ništa, neko pali svjetlo i postoji javna rasvjeta, tako da živi ta zona. Da će općina od svega toga profitirati. Što se više hotela to izgradi, viša vama turistička pristojba, komunalna naknada. Tako je. Iako ovo što se tiče povećanja komunalne naknade, moram još, znači, komunalna naknada se plaća kvartalno svakako. Mi radimo, evo, već 5 faza smo odradili reviziju kompletne naknade. Nakon svog, znači, predratne gradnje, legalizacije, tu je dosta nereda bilo, kao što znamo, isto koji svugdje je ogroman broj legalizacija, tako da smo radili analizu kompletne komunalne naknade u suradnji sa geodetima, tako da dobijemo stvarne podatke. I tu je negdje bilo po 100-200% povećanje po zoni, dograđeno, nedograđeno, tako da sve stvari se, ajmo reći, standard raste u svemu, tako i u digitalizaciji. Sad vi imate u GIS-u sve određeno, možete na svaku kuću kliknuti, vidjeti što, kako, zašto. Tako, tu ima dosta napretka, što je... ali i više posla sve u svemu, ali boljih rezultata poslije. Znači, nekom pažnjom dobrog gospodara znate onda na čemu ste i što možete računati. Ako se gleda proračun, ide li cijelo vrijeme da se nekako okosnica nam je sada proračun, kako se treba tek donijeti, kako se treba realizirati ili cijelo sljedećoj godini. Ako se to gleda, jedna od stavki koja će također rast su rashodi za zaposlene. Idete s time da će zaposleni u općini, da će zbog cijele situacije na tržištu, da će mi se jednostavno morati povećati troškova života, to također stoji u obrazloženju, da će se morati povećati plaće. Nešto će se morati učiniti na razini države i mi smo u stvari jedna od općina koja je vezana usko, tako smo odlučili, znači ne izlijećemo s plaćama, nego se držimo ovoga... Propisani. Nije čak općine imaju neke mogućnosti više manje, ali mi se držimo ovoga službenika i namještenika kako državi, tako i nama. Znači, povećanje, smanjenje,
jedno smo kad je bilo smanjenje, mi smanjili za razliku od njih, ali ovo drugo se drži, ovi postoci što su bili rasta u posljednje vrijeme, mi smo ih pratili daleko od toga jer smo odlučili da se držimo toga da bi to sve bilo čisto. Država priprema neku vrstu sistematizacije jer definitivno se mora uvesti reda. Znači nije to neka vaša odluka, to ostavljate se cijelo vrijeme na državu, to je zapravo bilo moje pitanje. Hoćete li sami sebi povećati plaće ili će vam to učiniti država? Teško, vi možete povećati plaće, ali se događaju se sulude situacije. Događaju se situacije da nije normalno da ja imam, da ja dođem na veću plaću od načelnika, ili, znači, a načelnik ima, znači, koeficijent koji je država propisala, nema božićnice, nema regresa, ne načelnik u župi, nego bilo koji, znači nema praktički prava na nikakve te stvari, jer to je takva plaća. Niko ne pita što se radi u ovoj, svima bi trebalo povećati plaće, ali ste limitirani sa tim nekim odnosima. I ja prvi kažem da treba najniže plaće povećati. Onda s druge strane imate nekoga koja je viša stručna sprema, visoka, koji će reći, a zašto ja nemam već... Da smanjuje se te razlike. Da. Osjetljivo je to uklopiti i opet uklopiti da ste u nekom normalnom postotnom iznosu koji ne iskače. Znači, nije normalno da općina, ne znam, 30, bubam sad, 30% daje na... Mislim, nije to cilj općine. Da. Ali ako sam dobro izračunala, čak za nekih skoro pola milijuna eura bi trebale rast plaće od 2024. do 2026. To su samo procjene u najavi države, ali samo ima jedna stvar, tu su u proračunu su kompletna. I dječji vrtići. Znači imamo 7 vatrogasaca, imamo komunalno društvo, groblje Dubac. Ok, groblje Dubac je u zgradom Dubrovnikom, tako da financiranje grad čak i više financira nego mi, tako i vrtić. Tako da to su sume koje su grube procjene i sve ovisi kako će se država postaviti, kako će izgledati ta sistematizacija. Evo, ne znam. Dosta je tu zahtjeva i po pitanju, recimo, korekcije plaća po pitanju sindikata za vrtić, gdje neko paralelno traži neka prava, isto tako za vatrogasce. Dosta je tu nedorečenih stvari. Mi recimo imamo DVD koji je na razini, mislim da ne stvarno ih moram, oni su na razini bilo koje javne postrojbe. Sve ste ih pohvalili večeras, superlativni. Mislim, svugdje ima dobrih i loših stvari, ali u globalu mogu samo pohvaliti. Znači, taj DVD funkcionira, znaju oni to između sebe, i po opremi i po svemu mi ih financiramo. Znači, nisu javna postrojba. I tu ima dosta tih situacija, Konavle imaju javnu, grad ima javnu, mi nemamo jednako izlaze. Gdje bi se dalo razgovarati o nekim izjednačavanjima i pravima, zašto i kako. Ali ne može se svako pravo izjednačavati, neka općina plati. Znači, mora negdje biti tako, država se bavi vatrogastvom, mora negdje biti razina do koje ide država, a što je onda neki nadstandard. Ima tu dosta tema za raspravu. Dobro, puno će ih dobioza. Htjela sam samo da razjasnimo to. Koliko se daje za zaposlene, to je zašto toliko baš povećanje. Nema nikakve procjene, znači nama sad svima dižemo plaću, nema toga. Znači pratimo otprilike kako će biti ove, kako država najavljuje za javne službenike. Da, realno očekivati rast plaća zbog inflacije viših troškova života. Eto, to je nekakav... Tako, ali ne sa strane da ćemo mi samovoljno izmisliti nešto, nego znači držimo se ipak službenika i namještenika i države kao... Dobro, vatreno je bilo u Župi Dubrovačkoj, pogotovo tijekom rasprave vezano za brzu cestu, to je za trasu te brze ceste. Sve je nekako sada pauzirano, čekamo izvješće, čekamo da Hrvatske ceste kažu svoje. Ovako post festum, kako vam se sve to skupa činilo? Župka je bila dosta žestoka sa svojim kritikama, imali su određene prijedloge koje ste na kraju odbili. A užasno je sve bilo. Vrlo jednostavno. Ukratko. Ukratko, bilo je užasno, mislim, po pojedinim trenucima sam se sramio i u staroj bolnici jamu, ali to je neko moje osobno viđenje. Nažalost, ovakve situacije dosta često iznjedre da neko glasniji dobije riječ u odnosu nekoga koji ima nešto pametnije za reći. Uopće ne sudim ni lijeve, ni desne, srednje, ni župku, ni jedne, ni druge. Znači, sasvim, ja gledam na to skroz drugačije. Znači, što vam je bilo sporno? Najviše zapravo sporno? Sporno nam je sa stajalište župe da smo dobili užasno idejno rješenje. Znači, dosta podcjenjivački smo ga dobili, znači mi smo na njega dali kritike. Druga stvar što se tiče trase. Ovo razmišljanje sa strane grad bi ovako, župa bi ovako, ko imalo, znači, te struke, ja slušam pametnije od sebe pa ih pitam kako to funkcionira, trasa od Osojnika do Zračne luke se ne može gledati što je u gradu, što je u župi.
Trasa, ako se radi o brzoj cesti, ima svoje projektantske zahtjeve, mogućnosti i način izvođenja. Znači, ne možemo mi odlučiti što će biti u Mokošici, što će biti na sjevernoj padini Srđa, će li tunel izići na jednu ili na drugu stranu, a u Župi ćemo onda ovako. Znači, ta trasa mora biti isprojektirana u cjelini. Nažalost, nije bilo puno prilika ni u staroj bolnici, ni u Šeratonu, ni na Vijeću, da neko to, jer ljudi su došli u fazu da je najlakše odmah popljuvati, naći razlog zašto nešto neštima. Mi smo i prvi put samoinicijativno tražili u Sheratonu objašnjavanje, isto je bio debakl zbog određenih ljudi, nije bitno sad, zato što su imali potrebu, pa da ne mogu doma pričati, pa onda moraju u javnom prostoru. Tražili smo javnu prezentaciju u Sheratonu, preko 700 mjesta smo tražili da može doći bilo ko, da može svako ova. Isto se pretvorilo u kakafoniju razgovora za samoga sebe. Znači, ja ne prihvaćam da pet ljudi odluči i reče mi smo protiv. Vi ste protiv, ali ne može govoriti neko u mojim. Onda je bilo izjava da smo načelnik i ja za ovu, da mi guramo jednu. Mislim, da ste vi jedina dvojica zapravo koja su ali za to, gledajte, neko da nekome prostor, ja ovako stvarno ne namjeravam s nikim se, nemam Facebook, niti me zanima da se s nekim raspravim. Imam toliko posla da me to apsolutno, ko me pozna dovoljno, zna da ne moram se opravdavati, prema tome tu uopće ne gubim vrijeme na takve ljude, ali nijedna trasa kroz Župu nije dobra. Jednostavno nijedna cesta, mi radimo lokalne ceste, moja prekuća mi nije dobra, ali što ću bez nje? Ako Župa misli preživjeti, da cesta mora nužno hitno, znači mi ćemo izgoriti bez ove ceste. Ovako kakva jest, ili treba malo izmijeniti? Apsolutno treba izmijeniti. I apsolutno treba ponovo napraviti javnu raspravu sa civiliziranim idejnim rješenjem. Mi ne možemo u situaciji, sad ću reći šireg dubrovačkog puta, mi ne možemo pričati ovdje o cijeni. To ni Dubrovnik, ni Župak ne zaslužuju od strane RH da pričamo o cijeni. Mene ne zanima koliko košta obilaznica Zaboka, jer se radi o ravnom terenu. Znači, u Dubrovniku je sve skupo, teren je takav, bit će skuplja cesta. I nema licitacije. Ako ima košta 2 miliona više, onda će morati košta 2 miliona više. Ne mislim da izmišljamo, pa bilo je tu suludih ideja, 5 km tunela, 5 km, mislim, i te stvari isto, ono, kako bih rekao, ne da mi se uopće razmišljati. Ali postoje tehnička rješenja, neće se to svakome svidjeti. Nikad se nikome sve ne svidi, ali koja mogu zadovoljiti, kad vi maknete ljude koji su protiv isključivo zato što im prolazi preko zemlje, što je meni sasvim opravdano i ja bi bio vjerojatno protiv, ili neke što nemaju, kad sve to zagrebete i dođete do stručnog dijela, mislim da se može naći rješenje. Dobro, ali ovo jesu bili stručnjaci. Znači, jesu, ali ja sam otvoren, to rekao, nemam. Došli su stručnjaci, predstavili su nešto i onda je na kraju, onda su građani pokazali zapravo niz mana svega toga predstavljena. I to je cilj javne rasprave. Znači, to je meni sve, znači. Dakle, koji će onda drugi stručnjaci napraviti sljedeću studiju? Ne, pričamo o stručnjacima za studiju. Ja govorim da se idejno rješenje, ono što najviše, to idejno rješenje preprojektira. Ne mora svako, ovaj stol može biti staklena, može biti od, ne znam, znači, drveta. Znači, sukladno ovim sada prijedlozima, komentarima, da se na takav način projektira. Ako se na isti način ujednači projektno rješenje i gornje, evo sad govorim za Župu, i gornje i donje Župu, ja sam za. Ako vidimo pod istim uvjetima, a ne samo ne mora ići amo ili mora, ko sam ja da odlučim amo ili tamo. Smatrate li da su ovo bili isključivo javni interes i osobni interes? Je li neko to iskoristio za politikanstvo, cijelu tu situaciju sa brzom cestom? Mislim, u zadnjih ne znam koliko godina uvijek imate iste ljude na istim scenama, iste prigovore, ali ja stvarno niti imam vremena, niti mi se politika da. Politika ništa, jer? Ne, znači, toliko posla i privatnog života stvarno mi je zadnja stvar polemizirati s nekim ko zna o čemu priča, da. Ali to je otprilike ko da ja sad počnem objašnjavati svemirski program. Možda sam čak nešto i pročitao o tome, ali nisam ja koji će tumačiti ovaj svemirski program na sceni, ne znam čega. Mogu reći ili mi se sviđa ili ne, ali za neku ozbiljnu raspravu ipak očekujem i ozbiljnije komentare, a ne meni se ne sviđa. To ja mogu doma s djetetom reći da mu se nešto ne sviđa ili sviđa, pa ćemo ja imam raspravati. I to je to onda. Sa hotelima, brzom cestom, grobljem Dubac, čini se kao da sve nekako ide u dobre, u Župi Dubrovačku, međutim, i dalje vam stoji onaj stalni problem, to su ilegalna odlagališta. Jeste li uspjeli pronaći neki način da se nosite s tim problemom? Jedva. Znači, imamo ih nekoliko, ovo jedno je problematično. Evo, mi smo zadnje, tu su dvije kaznene prijave od HEP-a, prekršajni nalozi od strane općine, ali vratit ću se na početak, ovo kad sam rekao, kad država ne zna što bi s nečim, onda to prebaci na odgovornost lokalnoj samoupravi. Znači, ta deponija o kojoj pričam je prošla sve faze dok je bila pod ministarstvom
kao nadležnim tijelom, prešla je sve faze naloga, sudskih presuda, rješenja o oklanjanju, uključujući i potvrdu Vrhovnog suda, da bi to sve palo u zastaru, država nije reagirala, da bi promjenom zakona to postao naš problem. Znači, ja sam rekao jedino da komunalni redar i ja i da se idemo pobiti na licu mjesta i ne znam što bi se onda dogodilo. Znači, policija, cestovni inspektor, apsolutno sve. Ta, znači, međutim, odnos između plaćanja ili neplaćanja prekršajnog naloga i odlaska na sud i vrijednosti posla koji se obavlja na deponije njima daje za pravo da ne obadaju nas niti malo. I koje je onda rješenje? Ja ga ne znam trenutno. Mi smo sad neki dan ponovo s HEP-om je nestalo struje na Brgatu zato što kipanjem tog materijala ponovo je pala ta pala. HEP ne može pristupiti. Ja prvi ne bi poslao ljude, znači ono se odranja, svaka kiša se odronje dio toga da neko pogine radi koga. Obavijestili policiju, jasno. Ne vidim, i taj... Zašto se država oglušuje na takve probleme? A ja ne znam, to je toliko neki beskonačni, nekad se osjećate ko hrčak u onoj roti i vrtite se zaredom, zakon, pravilnik, jedan drugi, ali činjenica da mi ne vidim, kažem, osim, ali stvarno to ne mislim radi fizičkih nekih sukoba, ne znam, evo. Je li bili bi bilo rješenje više te kazne, ako su oni kažnjeni, pa sad stoji pa, opet to što da imamo kazne. Situaciju kako to prođe na sudu, što je ustavno, što nije. Neusklađen nam je sustav po tom pitanju. Ja sam rekao da tu jednostavno, mislim, blesavo zvuči. Jer ne možete biti jedina jedinica koja se koristi. Državni bager, nismo mi jedini, državni bager koji će isti tren napraviti nered na takvoj i takvoj lokaciji i zagraditi. Evo, mislim, možda čudno zvuči, ali stvarno tema je užasna i vječne borbe vodimo s pisanjem naloga, ali baš sizifovski neki posao koji... Mislim da tu mora država prelomiti ovo. Ne bježimo mi od odgovornosti, da se razumijemo. Nije čak tu pitanje ni nekog financiranja, ništa. Ima rješenje za svaku tu deponiju. Ali mislim da teško ga je ovako... Rješavat ćete vi i u budućem razdoblju otpad, to jest iz Europske unije biste trebali dobiti za posude za miješani otpad za 2024. Određene novce. E sad, koliko se odvaja otpad u samoj općini? Koliko ste vi generalno zadovoljni sa tim rješavanjem? Jer znamo da grad Dubrovnik nije baš u dobroj situaciji. Nimalo nismo zadovoljni, ali evo, svjetla točka u svemu tome, plan bi sad trebao stupiti na snagu. Mi imamo, na natječaju smo kupili zemljište za reciklažno dvorište i to bi trebao biti početak toga, jer malo je licemjerno da sad mi pričamo o razdvajanju otpada kojega... Kasnimo dosta. Ok, ali evo, ja ću ga doma razdvojiti. Što ću s njim? Znači, kao mi, jedinica kasnimo. Pa, kasnimo sve skupa, ali nemamo što građanima ponuditi da bi rekli, evo sad ste razdvojili. Znači, mi moramo prvo napraviti to reciklažno dvorište. Ok, sad na dogradnju neću, pa centar, pa ovo, sve će to doći na red. Ali prvo mi moramo osigurati normalno reciklažno dvorište, pa onda, ajmo reći, kažnjavati ljude. Zašto se to do sad nije napravilo? Zato što smo imali problem sa lokacijom. Nismo mogli naći ni lokaciju. Župa je dosta specifična i dosta je mala. Mi nemamo toliko prostora, znači amfiteatralni dio, od postranja na niže obradive površine, ovaj dio je maksimalno urbaniziran. Teško je naći, znači poslovna zona je, mi smo jednom tjedno neko zove pita imali... Ja se počeo smijati kad me neko pita ima li 10.000 kvadrata u župi. Znači, ne može, igla više ne može. Mi nemamo problem ko neko da tražimo nekoga. Dolaze, jer je lokacija, aerodrom, grad, sve je to super, sve je popunjeno. Jedva smo našli i ovu lokaciju 2.500 kvadrata da bi stavili reciklažno. Sad ga u prostornom planu kad stupi na snagu imamo i najavu za novac. To je opet nekih 4-5 milijuna kuna, mislim da je otprilike... To je bilo prije inflacije, ne znam sad kakva je situacija, za odraditi reciklažno dvorište u dogovoru sa čistoćom, da bi onda mogli trenirati neku strogoću s ljudima. Vi morate njima omogućiti da to... Ili imate nekakve zadane ciljeve? Koliko biste htjeli postotak da ljudi odvajaju do recimo kraja sljedeće Da bi u narednih par godina mi došli do 20%, ja bih bio presretan. Porazno, mislim, nećemo ali, se lagati. Ali nećemo iskreno. Se lagati. Mislim, pa evo koliko rade... I od Preloga i Krka, mislim, to su ljudi koji podvajaju, to su mala mjesta, da se razumijemo. Lako je biti tu stručnjak. Ali kad vi uzmete konfiguraciju terena u župi i ovaj kućni prag i odvoz, pa mislim, treba 17 vrsta vozila i infrastrukture i ko će to raditi na kraju? Pa sad čistoća muku muči. Ne oni, da, nego svi. Sad se svodi na kraju na to tko će nam to raditi. I po koju cijenu. Mi vrlo malo plaćamo smeće.
Koliko bi ga koliko mogli bi ga, plaćati koliko, u odnosu na ostale države? Morat će troškovi rastu, isto tako, mislim, znam kako funkcioniraju te javne firme, nije bez obzira na javna mijenja, ali nešto što košta 100, košta 100, ne može vječno koštati 80 ili 70. Imamo mi još tema, idemo se još kratko odmoriti pa se vraćamo u studio. I natrag smo u studiju još nekoliko minuta razgovora sa Jurom Marićem, pročelnikom Jedinstvenog upravnog odjela u općini Župa Dubrovačka. Trenutačno ste pročelnika. Želite li biti načelnik jednog dana? Možda na sljedećim lokalnim izborima? Zanimljivo pitanje, ali daleko su ti lokalni izbori. A nisu toliko daleko? A jesu, iz moje perspektive i posla o tom potom to... Ako razmišljate sad o tome, je li vam odbojno ili vam privlačno? Pa nisam, imam previše informacija kako to funkcionira i što je to, tako da iskreno nisam razmišljao na taj način. Što vam je odbojno? Medijsko eksponiranje ili? Pa ne eksponiranje, nego jednostavno ti nije baš život za poželjeti po pitanju i medija i općenito pritisaka u cijelom ovom odnosu se svodi, a to mi je i sad u dosta stvari jednostavno kriv bez obzira što je. Nema uopće veze koja je tema, koji je problem. Nismo mi toliko negativni. Vidite da je emisija bila... Ne, krivo sam se izrazio. Ne mislim samo na medije. Pa da je tako, ne bi sad sjedali ovdje i razgovarali. Jasno, ako važete sada situaciju, sada vašu trenutačnu poziciju sa pozicijom načelnika, nema tu previše razlike, već ste zapravo upoznati sa svime. To smo mogli čuti od Boža Lasića koji je pošao sa mjesta zamjenika na mjesto načelnika. Da, ma dobro, u ovim malim, ja ipak nas nazivam malim po broju ljudi, ne mislim po proračunu i ozbiljnim poslovima. Vi sjedite za istim stolom, ne postoji pet sustava, pet ovih sjedni, znači sve se radi u kući, znači svi su upoznati sa svime, nema tu nekih jednosovi, da tako kažem, protokolarni sastanci, odlasci tamo, a stvarni posao vas opet čeka za stolom, bez obzira bio načelnik ili ja pročelnik, ako ne sjednemo i ne odradimo to s kolegama koji to nema od toga ništa, tako da... Dobro, jasno. Znači, ostali smo na tome da važete. Zapravo malo da niste još potom odlučili. Nije mi to uopće tema neka... Dobro, niste rekli ne. To je isto da onako simptomatično. Znaka ona, kako kažu, nikad ne reci nikad. Jer nikad se ne zna. Dobro, politika vam nije previše privlačna? Ne, niti malo. Ne plivate u političkim vodama nikako? Imamo, plivam zato što moram. Ovo radno mjesto, mislim, nećemo... Ovo radno mjesto je direktno vezano jer od pripreme, znači jedinica lokalne uprave funkcionira na način da ima predstavničko tijelo koje donosi odluke, zna se koje to su najvažnije odluke. Znači bez donošenja proračuna i svih odluka koje su vezane za njega nemate što raditi. Znači, a automatski ste onda na neki način u politici. Znači sudjelujete u tom kreiranju i znači moja dužnost na vijeću je ili izvjestitelj ili, znači, osim pripreme samog vijeća, što je zadatak općinskih službi, pripreme materijala i sudjelovanja na vijeću, naravno, ovisno o temi i o čemu, tu ste, u tom mjestu. Ne možete vi zatvoriti oči i reći nemam pojma što se događa. Mislim, nije moj posao. Moj posao. Moram znati o svakoj točci što je bilo i ako točka nije dobro pripremljena, zašto nije? Jesam li ja kriv? Je li nešto? Mislim... Dobro, i kako generalno vam sada, kako percipirate cijelu situaciju u općinskom vijeću? Je li župka konstruktivna oporba? Pa, ne znam kako bi se izrazio. Evo, jedno što mogu reći, zadnjih 10 godina definitivno standard predstavničkih tijela, ne samo u župi, nego i u gradu, pada. Znači, to je velika razlika u odnosu što je bilo prije. Na koji način mislite da pada? Po načinu komunikacije, izražavanja, općenito nekog kućnog odgoja, da se tako izrazim. Tu vidim malo onaj, možda mlađe generacije ili nešto, ali definitivno ima stvari koje ne pripadaju. Od načina komunikacije, verbalizacije nekih tema, kućnog reda, pravilnika ne pripadaju baš na... Na koji način? Je li stvar u psovkama, je li stvar u uvredama, pa, u kritikama, općenito, znači, na račun aktualne vlasti? Zna se što je i od poštivanja predsjednika, traženja riječi, neka to bude življe, pa okej. Okay. Mi smo imali, par puta smo smijali, do sad je, imamo malu i veliku vijećnicu, do sad je vijeće kad je bilo manje prije korone, bilo je u maloj vijećnici gdje su svi sjedali za jednim stolom. Mislim da i znate, snimali ste tamo par puta kako je izgledalo. Bilo bi stisnuto, ali praktički svi za istim stolom su raspravljali. Onda s koronom
onda je bilo predzadnji put povećanje, svakako smo morali preći u veliku vijećnicu. I onda opet mi stvarno držimo to otvoreno za javnost i sve radi ovoga se pokazalo da je jednostavnije u toj velikoj vijećnici kad dođu i novinari. I sad kad je bila brza cesta, kogod se najavio i došao poslije, svi su uredno sjedali, moram pohvaliti i poštivali instituciju vijeća, nije bilo nikakvih dobacivanja ili nešto slično kao što su neki. Znači, kogod je htio, došao je, poslušao je. A rasprava između vijećnika, ok, to može biti i oštrije i slabije, tu ja u taj dio ne ulazim, to mi je normalno. I onda je ostalo jednostavnije u velikoj vijećnici, ali definitivno to kad su svi za stolom, automatski je drugačija komunikacija i... Dobro, jasno. Uvijek je drugačije kad ste za istim stolom ili kad ste raspoređeni. Za kraj emisije sam ostavila malo sporta. Govorili ste ranije o tome kako smatrate da je dosta važno ulagati u sport. Važno to i za mlade ljude koji bi trebali valjda doći i ostati u Župi Dubrovačkoj. Priča se ovako po kuloarima da vi volite košarku. Volim, igram košarku. Redovito imam, moram pozdraviti članove Džira, veteranskog kluba. Igram redovito, a i... sudjelujemo isto tako i vezano za klub, za ove mlađe kategorije, tako da u zadnje vrijeme se povećan je broj djece. A što se tiče same Župe i Konavala, i tu su počele škole košarke, a u Župi općenito i ostali sportovi, zahvaljujući ovim besplatnim terminima, su pojačali se, da znači, tako kažem. Morate pojačavati kapacitete onda. Pa ako išta treba, to sam malo prije, nisam ni stigao reći, osim ovoga groblja, kanalizacije i ostalo, tu je još jedan projekt, to je sportsko-rekreacijski centar Šibača. Znači, za koji ste zapravo dobili novce. 350 djece, to nema, znači mislim da je Župa poprilično karakterističan nogometni klub koji uspijeva s 350 djece sve voditi na natjecanja. Para nikad dovoljno, od općine zajednice sporta stalno je onda je bio požar, sad smo uspjeli ove kontejnere osposobi da to funkcionira, malo ko uspjeva, a drugi to rade s akademijama. Znači, imamo sve natjecateljske kategorije, kažem, 350 djece neki nemaju u školi, a kamoli samo u jednom klubu. A onda još tu i škola košarke, koje oni su, dvije godine zaredom su do prvaci Hrvatske u osnovnoj školi, kažem, gimnastika, nogomet, znači, svi fali termina, svima nama hitno treba još jedna dvorana. Evo, obavijestit ćemo nadležne službe. U svakom slučaju, našeg sportskog novinara da će morati malo češće izvještavati Župe Dubrovačke kad je već toliko talenata. Puno vam hvala večeras na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala vama na pažnji. Svakako ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije.